Dobro večer, dobrodošli na... Šta se događa? Dobrodošli na tribinu pod nazivom Veličastivi na Filozofskom fakultetu, klerikalizacija visokog obrazovanja. Tribina se je u organizaciji inicijative Akademska solidarnost. Na Facebook eventu je već prije same tribine bilo dosta živahno oko razno raznih primjedbi i prijedloga šta se po ovom pitanju može učiniti. Pa smo mi zaključili da je za početak bi bilo dobro i da predstavimo Akademsku solidarnost onima koji možda nisu upućeni u djelatnosti te organizacije. Akademska solidarnost svoje početke ima još 2009. godine za vrijeme blokade nastave na Filozofskom fakultetu i drugim fakultetima u Hrvatskoj u sklopu borbe za besplatno obrazovanje. Dio profesora na ovom fakultetu, a i šire, je prepoznao važnost borbe za besplatno obrazovanje u smislu prepoznavanja toga kao prava, a ne kao privilegije, i kao nečeg što je izuzetno važno za sam razvoj znanosti kao takve, gdje znanost mora biti slobodna za djelovanje. Prvo veliko akciju baš Akademske solidarnosti je bilo suprotstavljanje zakonima o regulaciji znanstvenog djelovanja, gdje se Akademska solidarnost suprotstavila komercijalizaciji znanosti, isto tako vidjevši to kao problem za slobodu znanstvenog djelovanja, jer imperativ tržišta i komercijalnog djelovanja određuje i na koji način bi se trebala raditi istraživanja i koja istraživanja. U skladu s takvim pristupom znanosti imamo onda sada, dakle, potrebu reagirati i na ova događanja oko ideje, oko ovog ugovora sa suradnjom između Filozofskog fakulteta i Katoličkog bogoslovnog fakulteta. Dakle, na onoj strukovnoj razini mi prepoznajemo da je znanstveni rad nešto što se ipak razlikuje od bogoslovnog djelovanja, što samo bogoslovija kaže. Dakle, tu se širi Božja riječ i ona je apologetska. Dakle, prvo se pravda postojanje Boga, a onda se kroz to gleda onda se to promišlja na koji način se to ispoljava u svijetu, dok mi smatramo da znanost mora biti oslobođena od bilo kojeg pravdanja, da mora biti slobodna sve propitivati da bi uopće kao znanost mogla djelovati. Bilo je puno primjedbi oko toga zašto nismo učinili neke druge akcije povodom ovog pitanja. Bilo je prijedloga, na primjer, da se pokrene anketa na nivou fakulteta ili nekakav tip referenduma gdje bi se onda svi mogli izjasniti jesu li za ovakvu suradnju ili nisu. Tu moramo upozoriti da mi Akademska solidarnost, dakle, kao organizacija, kao interesna skupina, nije službeno tijelo fakulteta, pa onda takve akcije ne možemo ni sprovoditi da bi one bile, da bi bile valjene. A i dolazi onda u pitanje i druga stvar, a to je koliko će oni ljudi koji će davati svoj glas za ili protiv ove suradnje uopće, koliko su informirani o tome šta ta suradnja znači. Isto tako mislimo da imamo pravo prikazati jednu stranu priče, kao što sad radimo na ovoj tribini, na isti način kao što svi imaju pravo prikazati stranu priče kako oni smatraju. Dakle, mi pozdravljamo sve buduće tribine koje će možda netko drugi organizirati i vrlo rado ćemo se odazvati, možda i mi organiziramo neku od tribina, razlog gdje ćemo onda možda imati suprotstavljene strane kao govornike. Ovdje smo sad to izabrali ovako jer je ova strana koju mi zagovaramo nije zastupljena, ona se zatomljuje na sve moguće načine. Mi vidimo da je ovaj proces netransparentan, čak i zavjerenički, i zato da se uopće, ako hoćemo govoriti o ravnopravnoj raspravi, onda mi sad pokazujemo tu drugu stranu. Naravno, nakon uvodnih govora svi će se moći javiti za riječ, tako da i ako neko ima neko drugo stajalište, pretpostavljam da ovdje ima i takvih, slobodno će ga moći iznijeti. Govornici, imamo, dakle, profesora
profesora Matu Kapovića s odsjeka za lingvistiku. On će jedan uvodni dio oko ove problematike nam ispričati. Nakon toga profesor Tomislav Pletenac etnologije i kulturne antropologije, koji će pričati o problemima koji se postavlja pred same profesore sa ovakvom suradnjom. I nakon toga Andreja Horvat, članica studentskog zbora, koja će nas provući i kroz proceduru kako je do sada ovaj proces išao i koje sve ima probleme i kakve to posljedice ima na studente. Pa evo, ja bih onda odmah dao Mati prvo riječ, pa nakon toga možemo s raspravom. Imamo tu i mikrofone iza vas kad bude rasprava, tako da nakon uvodnih govora samo ćete se javljati za riječ. Zrinka će vas tu zapisati, pa ćete onda tim redom i riječ dobiti. Dobar večer. Drago mi da ste došli u tolikom broju. Nisam na ovakvoj tribini na Filozofskom govorio od 2009. od one čuvene predblokadne tribine, a od tada otprilike nisam ni vidio ovako punu sedmicu. Tako da mi je drago da smo se okupili u takvom broju. Naziv ove tribine je klerikalizacija visokog obrazovanja. Međutim, možda bi preciznije bilo klerikalizacija obrazovanja, jer općenito, jer imamo svakako klerikalizaciju visokog obrazovanja. Međutim, meni se čini, to ću na kraju ovoga izlaganja iznijeti, da će zapravo posljedice biti još veće u ostatku obrazovanja, dakle izvan samog visokog obrazovanja, izvan samih fakulteta, dakle u osnovnim i srednjim školama. A te posljedice onda, iako ćete vidjeti da tu čućete dosta o tome, kakve će biti posljedice recimo za zapošljavanje vas koji sada studirate, kojih će svakako biti, što se može pretpostaviti. Međutim, posljedica, ako se ovako nešto provede, će biti i puno većih za čitavo obrazovanje, ne samo visoko, ali i za društvo u cjelini. Dakle, iako ovdje problematična stvar i u okviru Filozofskog fakulteta, zapravo je na široj razini to još puno problematičnije. Ja sam svoje izlaganje podijelio onako profesorski na 7 razina problema. Krenut ću od najniže, odnosno od 7. Neću svim govoriti jednako puno, dakle dosta će kratko biti o nekima jer će kolege obrađivati detaljnije neke stvari, pa ću ja neke samo kratko spomenuti. Dakle, nekakva najniža razina problema bila ono što sam ja nazvao proceduralnom razinom. Naime, na samoj proceduralnoj razini, na način na koji se ovakva integracija KBF-a i IFF-a pokušava sprovesti. Dakle, tu je već bilo dosta problema. Prvo je to došlo recimo na vijeće faksa pod razno, dakle, uopće se nije reklo čemu će se točno, dakle, malo se ovako ispod žita se to stavilo, pa se onda poslije to, ove godine, to ide u paketu kao s nekim drugim ugovorima, tobože, koji su isti, iako recimo ugovor sa PMF-om oko studija zemljopisa i povijesti, koji se već desetljećima izvode, nije ni otprilike isti kao ovaj. Dakle, tu se namjerno pokušao malo to zamutiti voda da ispadne da je to kao, pa to je samo jedan od 5 ugovora, nije ništa problematično. Pa se onda zaboravila javna rasprava i tako dalje i tako dalje. Dakle, o tome će još biti tu riječi, pa neću s tim previše duži. Dakle, to je bila ta 7. proceduralna razina. 6. razinu sam nazvao studentsko-radničkom. Ovako malo agitpropovski zvuči, ali zapravo to je možda neka najpraktičnija razina za studente koji su tu. Dakle, to će biti vaš položaj na tržištu rada nakon što završite fakultet. Dakle, znate da ako se ovo provede, da će biti ljudi koji će moći studirati KBF i FF, pa će recimo biti profesori vjeronauka i hrvatskog vjeronauka i povijesti vjeronauka i engleskog. Znate da ne možete svi upisati baš KBF, čak ni kad bi se to htjeli. Dakle, ako nemate, to ćete još čuti o tim čuvenim. Dakle, morate imati krsni list i potvrdu od župnika da ste, jeli, na liniji. Zna se kako je. Dakle, tu se crkva se jako dobro drži, te one, dakle, to je praktički pa staljinistička politika, dakle, ono, kadrovska politika kao majka svake politike. Dakle, tu oni to jako dobro rade. I svakako je, mislim, to je vrlo lako zamisliti da ako neko ko predaje, recimo, vjeronauk i hrvatski, da će prije dobiti posao nego neko ko predaje hrvatski još je završio neku etnologiju ili slično. Mislim, ili lingvistiku, nije bitno.
Dakle, vjeronauk znate da se predaje i u osnovnoj i u srednjoj školi na svim, jeli, na svim razinama, dok na filozofskoj ima puno tih izvrsnih studija koji se ne mogu predavati u srednjoj školi. E sad, o ovome će još biti riječi, ja neću s tim duljiti, samo ću reći na što ću se vratiti na kraju, da će, tu će biti naravno posljedica za vas, jer ćete možda teže naći posao, ali posljedice za vašu braću, sestre, rođake, djecu će biti još teže. Peta razina bi bila akademska, dakle tu se postavlja jedno pitanje ovako to, ako onako malo naivno, dakle ako ne znate kako stvari recimo funkcioniraju u Hrvatskoj, pa postavite se pitanje pa kao pa dobro, ali evo idemo se kao nešto zajednički studij sa KBF-om, pa sad vi onako naivno postavite pitanje, ne znam čitali ste ovoga, šta ja znam, Immanuela Wallersteina, pa sad ono kao neke humanističko-društvene znanosti, ali zašto baš sad KBF, tako što nismo mogli zabrati recimo, ne znam, ako se kod nas studira povijest, sociologija, zašto što ne bi bilo onda logično da se može to kombinirati, na primjer, sociologija sa politologijom, povijest politologijom, sociologija sa, ne znam, ekonomskom teorijom ili tako nešto, dobro, kad se ne bi na ekonomiji studirao samo management. Ali to bi bilo onako u okviru nekih društveno-humanističkih znanosti, društvenih znanosti, to bi imalo smisla. Međutim, otkud sad taj KBF, dakle, zašto baš sad to, znači neki profesori vjeronauka, tamo se još školuju orguljaši, tako neki crkveni birokrati. Dakle, nije, mislim, naravno, crkva mora školovati svoje ljude, ali nije baš jasno zašto to prvo spajati sa filozofskim na takav način. Sad sam ja to isto ako kao pravio sam se lud, pa sam pitao na raspravi na svom ociku prodekanicu, pa dobro, je li to rađena, mislim, retoričko pitanje, znam da nije. Ovo, je li rađena neka anketa, pa sad ako ima, ne znam, ako postoje neke tisuće ljudi koje žele baš studirati katehetiku i hrvatski, onda ajde kao možemo raspravljati. Naravno da nije bilo nikakve ankete, nikakve studije, nije bilo nikakvih interesenata koji su baš htjeli KBF i FF studirati baš kao jedan studij, nego su tu nekakvi drugi razlozi, možete pogađati, mislim, doćemo do toga. Četvrta razina je ono što sam ja nazvao mikropolitička razina. Tu kao prvi problem imamo tu unutar fakultetsku, mislim, dakle, na filozofski fakultet, unutar fakultetsku autoritarnost. Naime, tu sad mi imamo kao, dakle, mi sad imamo javnu raspravu jer smo je organizirali, međutim, način na koji uprava od 2014. do danas pokušavala provesti to spajanje je bio sve samo nedemokratski, dakle, tu neka demokratska procedura postoji na površini, ali zapravo se ona pokušavala što se više moglo izbjeći, tako da, ako ste čuli glasine, dakle, tu je čak, naravno, to se ne može dokazati jer se to ne radi tako da se može dokazati, ali bilo je čak i pritisaka na određene ocike da se govorilo, dakle, to kolaju glasine, nećete dobiti docentska mjesta ako ne budete za ove ugovore i tako dalje, što je potpuno neprihvatljivo, dakle, to bi bilo da postoji, da vjerujemo u ove mitove o pravnoj državi, to bi bilo za USKOK, ali znamo da to ne ide baš tako. A s druge strane, na nešto višoj toj mikropolitičkoj razini imamo, dakle, tu koincidenciju s 2014. da je baš, recimo, današnjem našem bivšem dekanu, dragom, a sadašnjem rektoru, pozdrav rektoru Borasu, baš mu je trebalo, recimo, za izbor slučajno glasovi KBF-ovaca i baš tad se nekako dogodio ovaj dogovor bez ikakvih tih anketa i tako dalje. Sad tu možemo špekulirati ili to slučajnost ili nije. Treću razinu sam nazvao partikularno političko-manevarskom. Zvuči malo komplicirano, ali to se zapravo odnosi na ono što crkva preko KBF-a pokušava tu napraviti u okviru nekih širih političkih snaga, to je zapravo crkvena ofenziva na sveučilišnoj razini gdje se oni zapravo pokušavaju ukotiti preko ovog ugovora za početak u sveučilište i škole. Znamo da je vjeronauk tu već odavno, već 25 godina u školama, a također znamo da se, jeli, isto tako se i KBF kao jedno vjersko učilište, dakle, to je pitanje, je li to zapravo fakultet, u pravom smislu se vratio isto na sveučilište u Zagrebu. Međutim, sada se uz ofenzivu na drugim razinama, dakle, to su ovi molitveni odredi tamo u bolnicama gdje se još može pobačaj napraviti, pa onda ovi paracrkveni NGO i tipa ja sam fetus ili kako se to već zove i slično.
Dakle, oni uz tu ofanzivu na drugim razinama rade ofanzivu i na sad na ovoj sveučilišnoj fakultetskoj razini, jer znači to je način, dakle to ako čujete kako cijelo vrijeme priča neko lijevoj kulturnoj, znači čitali su ovaj Raspudić, ekipa su čitali Gramsija, pa sad priča o lijevoj kulturnoj hegemoniji. Dakle, oni to pokušavaju zapravo postići, jeli, na toj razini. To se tako radi, jeli, morate medije dobiti, imate sabor, onda idete na sveučilišta i tako dalje. I tu naravno usto ide osim te infiltracije, znači tih crkvenih struktura na javna, dosad sekularna sveučilište, imate također i ono što sam ja nazvao kročenjem Filozofskog fakulteta. Naime, i profesori i studenti ovog fakulteta povremeno, ne baš cijelo vrijeme, ali povremeno, znaju biti malo prebuntovni, dakle recimo već spomenuta blokada. A sad ako pričate s nekim profesorom s KBF-a ili studentom, pa sad, mislim, vidjet ćete da nisu baš neki revolucionari, tako da tu je isto to na jedan način, malo se tu takvom infiltracijom se mogu neke stvari malo tu srediti. Evo, dolazimo do druge razine. Drugu razinu sam nazvao opće političkom. Dakle, to kad gledamo je ovaj val neokonzervativizma koji vidimo. Dakle, tu s jedne strane u čitavom društvu i politici, dakle, s jedne strane tu imamo HDZ i njegove satelite, na primjer šatoraše, čekićare u Vukovaru i tako dalje. To je sve još uvijek aktualno, dakle, šator je još uvijek tamo, čekići su još uvijek spremni, za dom spremni. S druge strane imate, pazite, svi imaju svoje satelite, da to je ovako dobro u politici, morate imati svoje satelite, crkva isto ima svoje satelite, dakle to su recimo obiteljaši, pa onda konzervativni NGO, dakle to su ovi fetusi, već spomenuti moliteni odredi ispred bolnica, dakle ako nađete još bolnicu gdje svi doktori nisu dali ovaj priziv savjesti, onda opet morate prvo proći kroz onaj špancir gdje se svi mole da ipak ovaj, odustanete, da ne odete u pakao i tako dalje. Pa onda ovaj pritisak oko umjetne, recimo, plodnje, pa onda naravno crkvene prozivke, Jugoslaveni, komunisti i tako dalje. Pa onda potpisi biskup i oni pomoćnici biskupa, ali kako se to već zove, potpisuju za dom spremni kao službeni pozdrav u vojsci. Pa recimo, biskupi su odigrali i ulogu u formiranju sadašnje vlade, dakle gdje onaj bio čuveni status na Facebooku kao Petrove komunjaro. Tako da to je neka ta opće politička razina. I onda na kraju dolazimo do ove glavne, dakle to je načelno ideološka razina, po meni najbitnija. Dakle, tu se radi o ugrožavanju sekularnosti javnog sveučilišta, koje međutim nije ovako sad to kad bi se reklo kao ugrožavanje sekularnosti, pa dobro, sad da tu imate recimo nekakvog, da imate ovo recimo kao što da su sad to oni kršćani tipa Isusa, pa kao okrenimo drugi obraz, volimo sve ljude, ili recimo papa koji tamo priča protiv kapitalizma i tako nešto, pa bi rekli još ajde de, ali kao opet na nekoj teorijskoj razini ne bi baš trebala biti vjerska učilišta povezana sa javnim učilištima, sekularnim i tako dalje, međutim, to nije sad samo neko teorijsko kao ha, sad čuli ste neku frazu pa ponavljamo sekularizam, nego je to vrlo praktična razina. Tu se to odnosi na dvije stvari, na fakultete i na škole. Šta će biti na ovom našem fakultetu ako dobijemo profesora s KBF-a koji će ovdje predavati, motati se, studente koji će slušati predavanja, izdavat ćemo zajedničke diplome i tako dalje. Sad već vidite, recimo, znači to nije nekako izmišljeno, dakle vidjeli ste šta se tu događa, dakle tražili su zabrane nekakvih kazališnih predstava, plakata za kazališne predstave, reklame su neke bile sporne koje su vrijeđale ne znam više šta. Hoće li se smijeti na fakultetu onda predavati ono što vrijeđa pod navodnicima vjernike? Naprimjer, znate da često ta ekipa priča recimo ono što oni zovu rodna ideologija. Dakle, hoće li se to smijeti, recimo, ne znam, hoćete li smijeti na teoriji književnosti, na kroatistici, recimo, učiti o Foucault-u. Dakle, to je sad upitno, Foucault je bio ovako jedan sumnjiv tip. Mislim, nisam siguran da će se to smijeti, da neće to nekoga vrijeđati, dakle, imaju ovako sumnjive nekakve seksualne prakse i tako dalje. Pa onda banalne stvari, tipa, ne znam, hoće li Isus i dalje smijeti biti, a kamoli Marks tamo u KSFF-u na zidu.
Pa onda znate da naši studenti imaju nekad ovako nezgodne običaje da recimo ima neke transparente recimo protiv homofobije na fakultetu, pa je sad opet pitanje hoće li se to smijeti, dakle možda nije baš primjereno. Pa onda hoće li recimo profesori filozofskog biti smijeti moći biti angažirani u sekularističkim udrugama, jer opet je li to baš najzgodnije. Naime, ovo što se događa, dakle KBF i crkva preko njega se ne guraju baš slučajno na filozofski fakultet, dakle agenda je tu potpuno jasna, ko misli da su to neke teorije zavere, dakle dovoljno je pogledati što se događa u društvu, kakve se izjave daju, dakle imate vjeronauk već u vrtićima, imate pobačaje koji se u velikom broju bolnica su uopće ne obavljaju jer su svi imaju odjednom priziv savjesti, iako obavljaju to recimo, iako ih obavljaju u svojim privatnim praksama. Imate pritisak da svi idu na vjeronauk u osnovnim školama. Svako malo imate nekoga biskupa ili nekoga iz ovih paracrkvenih NGO-a da nešto bjesne u medijima, već spomenuto zabrane plakata i slično. Međutim, ono što je najveći tu problem po meni je šta će biti zapravo sa školama. Dakle, to je već osnovne, ponajprije osnovne škole, dakle šta će biti kad dobijete profesore vjeronauka i hrvatskog, vjeronauka i povijesti, vjeronauka i engleskog koji će umjesto vas dobiti posao. Naime, to nije dobro po vas, to nećete moći, to ćete teže dobiti posao. Međutim, tu treba znati jednu stvar koju većinu ljudi ne zna. Kako profesori, dakle ako vi tražite posao u školi, vi to radite tako da se raspiše javni natječaj, svi se jave i onda tamo ravnateljica, eventualno školski odbor, odaberu koga će zaposliti. Međutim, ako ste završili katehetiku na KBF-u i hoćete i predajete vjeronauk, to se ne radi tako. Dakle, tu ravnatelj nema apsolutno nikakvog utjecaja na to, školski odbor ništa. To se radi tako da škola pita, pošalje na Kaptol upi da im treba profesor, profesorica vjeronauka i Kaptol jednostavno delegira nekoga. E sad, kako se to radi? Dakle, to se ne radi, oni ne šalju bilo koga. Dakle, to je ovaj razlog zašto vam treba preporuka župnika kad se hoćete upisati na KBF. Dakle, od te prve razine od upisa na njihovo to vjersko učilište, vi morate biti, jeli, na liniji. Zašto? Zato što preko tih vjeroučitelja crkva pokušava utjecati na društvo, odnosno oblikovati društvo na svoju sliku, odnosno kako to njima odgovara, to je zapravo država, oni su zapravo država u državi. Dakle, tu imate vjeroučitelje koji se financiraju u potpunosti javnim sredstvima, dakle to država financira u potpunosti vjeroučitelje i to je dosta velik novac, mislim da nekoliko stotina miliona kuna godišnje, a država nema apsolutno nikakvog, dakle javni sektor, nema javno školstvo, nema apsolutno nikakve veze s njima, dakle njih delegira Kaptol, škole ih čak ne mogu ni smijeniti. Ja sam pričao s jednim ravnatelj osnovne škole, on inače ovako HDZ-ovac, katolik, ide na misu, dakle nije jako sumnjiv tip ko ja, na primjer. I on mi je pričao za slučaj tamo s kraja 90-ih, kad je imao jedno ovako, dakle imao je ovoga vjeroučitelja koji je bio, dakle nije sad bio onako nekav normalan vjeroučitelj, pa da ono tu i tamo o homoseksualcima nešto loše kaže, dakle ovako normalan, nego ovo je bio još malo ovako više hardcore, pa je on učenike stavljao, dakle ovo je bilo krajem 90-ih, istinita priča, čovjek mi je pričao oči u oči, učenike u kazni bi stavljao da kleče u kutu na kukuruzu. Pazite, krajem 90-ih. I onda je to ravnatelj, HDZ-ovac, ide svake nedelje na misu. To je čak i njemu bilo ovako, ajde mislim, HDZ-ovac je normalan čovjek, pa mu je to isto bilo malo previše. Sad je on obratio se Kaptolu da smijene da pošli drugog vjeroučitelja, ovo je stvarno malo previše, nije, mislim, roditelji se žale i tako, nije baš zgodno. I Kaptol se čudio da kao šta ti pitaš, pa mislim, jesi ti lud, pa ne možeš ti o tome odlučivati. I onda je on našao neku vezu preko lokalnog župnika koji isto bio eto malo normalniji, pa je on preko neke veze na Kaptole sredio da dođe drugi vjeroučitelj. E sad, šta se tu događa? Kad dobijete nastavnike u osnovnim školama, recimo, koji neće predavati samo vjeronauk. A to su, dakle, nastavnici koji su od prvog dana od upisa na to učilište vjersko se pomno probiru, dakle, morate imati vrlo dobru preporuku župnika i poslije vas gledaju, dakle, Kaptola mora poslije odobriti da možete predavati vjeronauk i možda u svakom trenu, dakle, tu su ljudima su, recimo, uskraćivane te dozvole kad bi se, recimo, rastali od
od supružnika. Dakle, mogu vam u svakom trenutku tu dozvolu uzeti ako vidite recimo da niste dovoljno na liniji. I kad imate takve ljude koji su dakle vojnici crkve koji provode strogo njihovu ideologiju, znate šta je to pričanje protiv Jugoslavene, komunista, pedera, lezbiki i tako dalje, protiv svega što možete zamisliti, pobačaja i tako dalje. Kad imate takve ljude koji ne predaju samo vjeronauk, nego predaju hrvatski, engleski, povijest i tako dalje, znači imaju više načina kako utjecati na sve to i mogu se recimo puno bolje boriti da recimo vjeronauk i dalje bude usred satnice, da ne mogu, ne znam, učenici odlaziti na kraju nastave kući umjesto da budu na vjeronauku, da što više da bude pritisak, da što više ljudi ide na vjeronauk, da budu mise recimo na početku školske godine što je redovno u nekim školama, da budu recimo na javne molitve u školama, pa onda recimo da se predaje naravno na određeni način, dakle neću oni to bilo kako predavati, da se recimo ide na izlete u Mariju Bistricu i tako dalje i tako dalje. I u konačnici na taj način se onda pokušava djelovati na čitavo društvo i tako dobivate ono što zapravo već sada imamo, a ovako će se još više povećati, da su mladi sve konzervativniji i konzervativniji. I to je po meni najveća opasnost, dakle ta infiltracija crkve ne samo u visoko obrazovanje, nego u čitavo obrazovanje, po meni najveća opasnost koja prijeti ovim ugovorima, odnosno ovim spajanjem FF-a i KBF-a. Hvala. Hvala Mate. Ja moram početi prvo tako da vas sve lijepo pozdravim, posebno ovoga eventualne goste sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta, što studente, što profesore. I istovremeno da moram izraziti jednu duboku nelagodu, zapravo imam dvije nelagode. Prva je nelagoda ta da 2016. ja moram sjediti na jednom filozofskom fakultetu Sveučilište u Zagrebu i raspravljati o tome može li dio programa tog fakulteta, odnosno možemo li apsorbirati, ajmo to tako reći, dio programa sa KBF-a. Kad bi to rekli u Tübingenu, Lundu, Oxfordu, na bilo kojem od tih sveučilišta, na kraju krajeva u Ljubljani, ako hoćete, gledali bi vas u čudu. Pa naravno da može. U čemu je uopće problem? I tu, otud dolazi moja nelagoda. Zašto je doista problem? Mate je tu naveo 7 točaka koje su manje više sve točne. Ja ću ipak ovoga probati detaljizirati kad se nađete u situaciji pred ovim ugovorima. Dakle, koja je situacija, iz te situacije će izaći moja sljedeća nelagoda. Dakle, ne samo da situacija sa krštenicom i preporukom lokalnog župnika ima diskriminatornu osnovu koja ni na jednom javnom sveučilištu ne bi smjela postojati bez obzira što studirate. Mi recimo imamo ovdje judaistiku koja dobrim svojim dijelom ulazi u prostor židovske teologije. Nitko živ, niti mu je to ikad palo na pamet, je tražio da to budu isključivo studenti židovske vjeroispovijesti. Izgleda da ćemo otvarati arabistiku, koja će također imati jednu dobru količinu predmeta islamske teologije. Nikom živom ne pada na pamet, nikom živom, da traži da ti studenti tog studija budu isključivo muslimani. Ili ne znam, nešto drugo. Prema tome, očigledno nešto gadno ne štima. Nešto debelo ne štima. Ako je tome tako, ako već vani postoje ta, po mom mišljenju, vrlo plodna suradnja između teologije i ostalih humanističkih disciplina, zašto je ona nemoguće ovdje? Probat ću pokazati na primjeru svoje vlastite struke i svojeg vlastitog kolegija. I zašto ja moram danas sjediti ovdje i to otumačiti. Dakle, detaljizirati vrlo, vrlo prizemno. Ja doista ne znam
zašto još uvijek postoji odredba na KBF-u prema kojem se mogu upisivati samo katolici sa preporukom župnika. Ali mi to daje dva moguća tumačenja. Jel? Jedno bi se moglo reći, ok, dobro, nastali su nakon Drugog svjetskog rata, bilo je problematično, trebali su imati nekakvo ograničenje, neki limit. Jel? S druge strane, može se pretpostaviti da neko ko nije čvrst u vjeri kad se suoči, a znam da se suočava na svim studijima na KBF-u i sa Marksom i sa Nietzscheom i sa tu spomenutim Foucaultom, čak evo teološka antropologija, udžbenik spominje uredno ovoga Foucaulta, dalje ga ne koristi, ali ga uredno spominje kao jednog od važnih mislioca 20. stoljeća. Isto u okljaštrenom, vrlo, kako bih rekao, u slalomu jednom uokolo Foucaulta, ne baš sve, jel? Ali spominje se. Dakle, i da naprosto očekujete da trebate imati nekakvu osobu koja će sukobljena s tim, biti čvrst u vjeri, neće napustiti vjeru kad se suoči sa svim kritikama s kojima se tamo mora na filozofskoj i teorijskoj razini suočavati. Jel? Dobro, ok, fair enough. Međutim, i tu sad dolazimo do problema. Što ta preporuka znači? Ta preporuka znači da je čovjek praktični vjernik. Jer kad bi preporuka samo značila da je potrebno znanje o vjeri da bi se upisao KBF, onda bi sigurno jedan sakrament bio sasvim dovoljan. Taj sakrament se zove sveta potvrda vjere. Ljudi, odnosno djeca, završe u školi ili još, ne samo u školi, nego ide još na vjeronauk i u crkvu. Dakle, itekako veliku satnicu imaju u proučavanju vjere, pri tome to ih ovlašćuje da poznaju vjeru. Jel? Dakle, pri tome nije očigledno ta preporuka župnika samo problem znanja, nego je očigledno problem vrijednosti. Ako je to problem vrijednosti, onda smo u problemu. Jer što znači biti praktični katolik danas? Smije li se danas praktični katolik sukobiti sa idejom u ime koju promovira organizacija U ime obitelji? Teško. Ali ajmo još toliko reći, ajde možda. Ne? Možda stvarno postoji neki praktični katolik kojemu Željka Markić i ideologija koju pokušava nametnuti cijelom društvu zapravo ne odgovara. A i dalje ostaje praktični katolik. Samo je pitanje da li takav čovjek može dobiti preporuku župnika. I to kojeg. Jel? Dakle, tu više nismo sigurni. Kad takva osoba dođe na filozofski fakultet i recimo upiše predmet kojeg ja predajem, zove se postkolonializam i rod. Ja u velikoj mjeri zbog samog naziva tog predmeta koristim autorice koje itekako su kritične i prema crkvi i koje su itekako dolaze iz rodne teorije. Da spomenem samo dvije, Judith Butler i Silviju Federici, recimo. Mislim da je Judith Butler očigledno trn u oku katoličkih udruga, jer svaki put kad se govori o jednom, pazite, potpuno izmišljenom i terminu, dženderizam, koji postoji isključivo u njemačkom jeziku i vrlo je ograničenog dosega u njemačkom jeziku, jer nijedan intelektualac u Njemačkoj neće taj izraz koristiti, posebno ne sa sprdnjom, kada govori o feminističkoj kritici. To je nezamislivo. To je nezamislivo. To su tradicija, to su knjige, to je znanje koje je nakupljeno, to je i kritika tog znanja, sukladno, ujedno, zajedno sa proizvodnjom znanja. Dakle, to nije nekakva dogma, a ponajmanje, onako kako se pokušava prikazati ideologijom. I to što je najstrašnije, pokušava se prikazivati ideologiju neuroznanstvenim istraživanjima. A pri tome kolege ni sa medicine, ni sa instituta za mozak nisu skočili u obranu nečega što im piše, a ja vam mogu poslije i citirati, riješeno 2005. u časopisu Nature Neuroscience je riješen problem biološke osnove roda u editorijalu, upravo zbog jednog skandala koji se dogodio na jednoj konferenciji, gdje vrlo jasno editorijal završava. Vrlo jasno završava. S time, s jednom epistemološkim ograničenjem.
kako ne možete dobiti pojedinca i pojedinku bez kulture. Takvo istraživanje je nemoguće. I sva ograničenja koja sa tim dolaze, dio su naravno i rodne kritike i rodne teorije. Nikakvog dženderizma, nikakve rodne ideologije. Druga stvar koja je po moju struku bitno gora je poslanica nadbiskupa Bozanića 2012. godine, koji je optužio cijelu antropologiju za sve nedaće suvremenog društva. Izvolite si pogledat na Google. 2012. Božić. On meni čestita antropologu Božić i proglašava me skoro pa ne častivim. I sad vi dobivate studente, praktične katolike, koji su, pazite, veza između teologije i etnologije uvijek bila jaka. Tijekom cijele povijesti. Zašto? Više razloga. Gomila običaja, recimo, u onoj staroj, prastaroj etnografiji kakva se u Hrvatskoj održala gotovo jednako dugo koliko i u Njemačkoj, dakle do nekakvih 60-ih, 70-ih godina, malo repovima je lupala i nešto dalje, ali ajmo biti ovoga, ok, ne pa reći, dobro. Pazite, oni su istraživali običaje. Običaji su se uglavnom držali katoličkog kalendara. Imali su svoje katoličke dijelove. Niste mogli istraživati svadbu, a da niste istraživali istovremeno i načine na koji se ulazi u crkvu i poznavali na neki način sav taj splet. Prema tome, to je nekakva normala bila. Ne, naravno da su se stvari promijenile s dubokom tamo s kraja 60-ih i početkom 70-ih godina i onda smo odjedanput od nekakve pristojne teološke struke postali ovoga gotovo neki remetilački faktor. S druge strane, koji je, eto, zbog svog postmodernističkog relativizma odgovoran za sve nedaće u svijetu. I sad, osoba koja ima karakteristiku svojeg lokalnog župnika dolazi na postkolonijalizam i rod, dolazi slušati tu mrsku i opasnu antropologiju. Samo su dva moguća puta. Ili će reagirat, ili neće. Ili će se držat biblijske caru carevo, Bogu Božije, ili će reagirat. Za pretpostaviti je, ukoliko je praktični vjernik i ukoliko poštuje ono što je rekao njegov nadbiskup, da će reagirat. Da te reakcije nisu nevine i da imaju iznimno efikasne. Je pokazao prvi slučaj uopće kad se to dogodilo u ovih zadnjih 25 godina, a to je bio trenutak u kojem je skinut plakat fine mrtve djevojke. Hoće li se u tom slučaju skidati pod pritiskom vaninstitucionalnim, utemeljenim u kvazi ili pseudo neuroznanosti, pseudo biologiji, ukidati Judith Butler ili Silvia Federici ili bilo koja druga teoretičarka rodne perspektive sa naših predmeta. Od tud izlazi moja sljedeća nelagoda. Dakle, uopće nije smiješno, uopće nije zabavno i sve mislim da se to ne bi skupa dogodilo. Da se nisu ovi ugovori radili zaplotnjački, bez ikakve rasprave, bez ikakve komunikacije između nas i profesora sa KBF-a. Jer kad ja uzmem u ruke časopis Consilio, ja nemam nikakvih problema. Ali očigledno neki u crkvi s tim časopisom imaju, a izgleda da su oni odgovorni za to kako naša teologija danas izgleda. Hvala. Dobro večer još jednom svima i zbilja bi još jednom htjela naglasiti da vas je zbilja prekrasno vidjeti u ovako velikom broju. Ja ću biti malo dosadnija od profesora jednog i drugog i prvo ću proći samo kratku kronologiju čisto da se svi snađemo u tomu što se sve izdogađalo
i jer mislim, smatram da se dosta toga pričalo o ovomu, pa da se onda čisto izađe s nekim barem činjenicama. Dakle, prva pojava ugovora bila je u lipnju 2014. godine, kada su oni sklopljeni. Kao što je već profesor Kapović rekao, to se dogodilo kao, recimo, kao nekakav odjek kandidature za rektora, gdje je svakomu nešto eto, trebalo, pa nekomu je obećano ovo, nekomu ono. Izglasano je u nekakvim paketima među zadnjim odredbama na kraju fakultetskog vijeća, poprilično netransparentno i uopće se nisu oni propitivali sve do početka 2015. godine, gdje dio profesora, asistenata i studenata počinje preispitivati što se to događa i što je to izglasano. Treba naglasiti da je prva verzija ugovora bila donekle različita od ove trenutne, gdje je KBF bio nositelj, gdje je on izdavao diplomu, gdje su financijska sredstva išla njemu, gdje se nije polagao dio prijemnog ispita koji smo svi mi koji smo na filozofskom prošli i slično. To se činilo nedopustivo tadašnjem sazivu fakultetskog vijeća, te je sadašnji dekan odlučio oformiti radnu skupinu za ugovore, ne samo onaj ugovor s KBF-om, već za sve ostale ugovore koji su također išli na reviziju, te su izglasana načela, nekih 30 načela koji su tu čisto da osiguraju nekakvu formalnu ravnopravnost među sastavnicama koje ulaze, recimo, koje ulaze u nekakve studijske programe zajedničke s filozofskim fakultetom. Također na istom vijeću gdje su načela prošla, odbačeni su svi ugovori koji su bili nepovoljni na bilo koji način s filozofskim fakultetom, među kojima je KBF u potpunosti recimo odbačen, no eto uskrsno je u veljači 2016. ponovo i odbačene na istoj sjednici kao bilo kakva točka, s tim da je važno opet naglasiti da se, da se želi konstantno provući opet ispod radara da se glasa u paketu za ugovore, dakle ili svi ili ni jedan, što je nedopustivo jer svaka sastavnica je priča za sebe i svaka se treba tako sagledati. Dakle, ugovori su maknuti, ništa nije izglasano, baš zato što nije prošla, zato što nisu prošli odsjeke, dakle krše osmo načelo, gdje odsjeci na neki način trebaju dati svoju suglasnost i trebaju proći raspravu. Osim osme točke od načela, krši se i načelo zaštite pravnog, strukovnog, znanstvenog i nastavnog integriteta s člankom 25. koji vidite tu gore na displeju. Ja ne bih previše ulazila u to, zato što to možda se ne izgleda toliko problematično, ali smatramo da je možda pametno upozoriti na to da bi se moglo zadirati u izvedbeni program filozofskog fakulteta. Najvažnije je možda za studente je četvrto načelo, to je načelo zaštite prava i interesa studenata, bilo za vrijeme studiranja, bilo nakon završetka, kako bi im se osigurala konkurentnost na tržištu rada, koju smo se već prije dotakli, i također nas zabrinjava činjenica da recimo, pošto već sad religiolozi, kateheti i teolozi mogu uz vjeronauk koji je zastupljen, odnosno sve prisutan i na osnovnoškolskom i na srednjoškolskom razini, na srednjoškolskoj razini obrazovanja, oni mogu predavati filozofiju i etiku prema sadašnjem planu da bi mogli predavati. Također, jasno da će neki ravnatelj prije odlučiti se zaposliti možda profesora engleskoga koji uz to može predavati i filozofiju, i etiku, i vjeronauk. Također tu dolazi do još mnogih organizacionih problema, poput recimo oni bi mogli koristiti, odnosno biti dio nastave Centra za obrazovanje nastavnika koji je krcat, kao i Centar za strane jezike
Također, došlo bi do eventualnih nekakvih novih kolizija koje su česta pojava kod nas zbog izbornih kolegija. Samim time što bi kao studenti i druge sastavnice trebali imati određenu kvotu koja bi vrlo vjerojatno ulazila u kvotu koja sad kvotu nekako zapremine studenata, ili to, ili bi se opet nagrađivala kvaliteta nastave i povećavanje bi bilo kvota. Nakon toga krši se još i načelo nekakvog jasno utvrđenog nastavnog, znanstveno-istraživačkog, strukovnog i sličnih interesa. Nama samo zbilja nije jasno koji su to interesi i ako postoje, zašto nisu eksplicitno u bilo kojem prijedlogu ugovora, bilo prvom, bilo drugom, jasno naznačeni. Nakon toga dolazimo i do načela ravnopravnosti i uzajamnosti obaveza. To ne možemo govoriti o reciprocitetu ako znamo da filozofski nudi 20 i nešto studijskih programa, a KBF za uzvrat daje samo jedan. Također tu je problematičan prijemni ispit za koji smo čuli da se već na KBF-u sastoji od preporuke župnika i od krsnog lista, što je po nama diskriminatorno. Također tu dolazi još, mislim da sam sve ove točke već prošla, ja neću duljiti. Također bi istaknula i rok trajanja ugovora, i u jednoj i u drugoj verziji ugovora je stavljeno neodređeno, što je nedopustivo, pošto filozofski, za razliku od KBF-a, već ima sklopljene ugovore s drugim sastavnicama i znamo kako se ponašamo, za razliku od KBF-a kojemu je to za sad nepoznanica. I na kraju ja bi se samo dotakla diplome. Dakle, u sadašnjem prijedlogu ugovora s KBF-om, članak 13, govori o tomu da bi i filozofski i KBF mogli izdavati diplomu, što se direktno kosi sa Zakonom o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju, koji nalaže da se ukupan broj bodova koji se stječu na preddiplomskom i diplomskom mora iznositi barem 300 ECTS-a i tek na to se izdaje diploma, tako da je sasvim protuzakonito izdavati diplome sa 150 ECTS-a. A recimo, također, došli smo i do zahtjeva, imamo tu prijedloge od papire, ko želi nek uzme pa nek pročita doma, ima ih otprilike stotinjak. Dakle, u 3. listopada 2014. na sveučilištu je podnet zahtjev za vrednovanje sveučilišnog dvopredmetnog preddiplomskog i diplomskog studija programa religijske pedagogije i katehetike. Mi zaista ne znamo da li se to radi o zadnjoj verziji prijedloga, da li je on tako verificiran u tom obliku, no ako je verificiran u takvom obliku, jasno je ko će izdavati diplomu. To će biti KBF koji je nositelj, a nikako Filozofski fakultet koji je samo izvođač. A da bi ovo prošlo bilo kako, da bi ovo na sveučilištu prošlo, ako je prošlo, za to se nije znalo definitivno na fakultetskom vijeću. Također svi ovi apendiksi koji su, odnosno bilo kakvi prilozi koji su tu navedeni, bilo da se radi o elaboratu, o studijskom programu ili bilo čemu, barem na fakultetskom vijeću nisu bili poznati, tako da bilo kakve odluke koje su do sad donesene na fakultetu o tim ugovorima su nekako prolazile bez informacija i bez radara. Bilo da se radi o namjernom stavljanju na dnevni red fakultetskog vijeća bez da je prošlo ocjeke, do toga da se ide kontra odluke vijeća i želi vrednovati nešto što, s čime se mi ne slažemo. Evo, to je sve od mene. Hvala vam. Hvala na uvodnim riječima. Evo, pretpostavljam da se sa ovim iskazima da ste i vi u publici dobili dovoljno materijala za svoje komentare i pitanja, pa bi ja odmah prepustio
ljudima koji su zainteresirani, dignite ruku, zapisat ćemo vas, pa ćemo vam po redu donijeti mikrofon, pa možete reći što mislite da nas ide. Izvolite. Dobar večer. Pa recite mi pitanje za sve tu unutra i dole, ne, jel? Recite mi vjerujete li doista da bogoslovni đavli mogu oduzeti ono filozofijsko u ovoj našoj instituciji divnoj? Eto, toliko za to. Ja bih htjela reći da je moje mišljenje da pošto je ovo sve otišlo toliko daleko da se zaista crkva infiltrira na jednu državnu instituciju visokog nivoa, da je najveći problem taj što uopće vjeronauk već 25 godina ima svoje mjesto u državnim školama. Mi danas vidimo posljedice toga, vidimo da je 50% mladih maturanata koji izlaze sa izrazito konzervativnim i agresivnim stavovima, isključivim, gotovo rasističkim. I smatram da apsolutno, jednako tako kao što KBF se ne može nikako spajati sa filozofskim, tako isto nije mjesto vjeronauku ni u državnim školama. Jer je po Ustavu crkva odvojena od države. I ono što bi bilo najvažnije u tom smislu pokrenuti je ili prijedlog da katoličke crkve osnivaju, što one imaju u svom statutu, da osnivaju privatne katoličke škole, osnovne ili srednje, ili da se taj vjeronauk vrati u okrilje crkve. Zadnji red lijevo tam. Hvala. Dobro večer svima. Ja bih samo željela podijeliti svoje iskustvo. Ja sam prošle godine diplomirala na medicinskom fakultetu i jedan od predmeta mi je bio i medicinska etika. Međutim, jedan od predavača bio je Tonči Matulić. Ne znam da li svi znate ko je Tonči Matulić. On je tada bio, možda sada je i nije, ne znam, dekan KBF-a. I on je bio jedini naš vanjski suradnik na tome predmetu. Te je predavao negdje oko 20% nastave. Osobno smatram da je to potpuno neprimjereno i pretpostavljam da većina vas isto tako to smatra. I to je u kontekstu svega ovog i priziva savjesti i svega što se događa trenutno u našem društvu. I stoga ovaj problem je puno, puno veći i na mnogim je fakultetima. Mi nismo imali nikakav odabir njega nismo imali odabir da li ga želimo slušati ili ga ne želimo slušati. To je bio obavezni predmet. Ja sam morala dolaziti na njegovu nastavu i morala sam slušati što on meni ima za reći o medicinskoj etici. Tako da nemojmo se čuditi što se toliko liječnika poziva na priziv savjesti. Ako malo više zagrebete, ko su zapravo predavači i što je to što mi svi moramo prolaziti. To je naravno vrh sante leda, naravno da je koren cijelog problema u vjeronauku u školama. Međutim, htjela sam samo da budete upoznati sa time da je problem puno, puno širi od ovoga. U sredinu ideš četvrti red desno, Bruna. Dobar večer. Ja se zovem Vesna Batovanja. Ja sam na ovom fakultetu i diplomirala, i magistrirala, i doktorirala. Radila sam svoj doktorat u Njemačkoj, ali sam onda ovdje isto na Heideggeru 1991. godine. Filozofiju sam studirala i sociologiju. I moram priznati da ja osobno mislim da je specijalno filozofija, a i sociologija
u velikoj opasnosti. Ja sam objavila jedan članak i na njemačkom i na hrvatskom, Kala Jaspersa, pledoaje za filozofiju, filozofija u razlici spram znanosti i religije. I taj članak, ja sam danas, kad sam čula da, što se ovo događa, ali ja sam to i osjetila, sam shvatila da se ovdje događa jedna bitna relativizacija koja nigdje u svijetu ne postoji. A to je relativizacija razlike između znanosti, religije i filozofije. Ja ovo ne govorim da bih omalovažavala bilo koga. Ja ne omalovažavam ni znanost, ni religiju, ni filozofiju. Ali ono što je Jaspers rekao, koja je razlika bitna između religije i filozofije, takozvana filozofska vjera, te filozofiše glaube, veli to je vjera misaonog čovjeka u kojem diše sloboda. Dakle, ja radila sam cijeli svoj radni vijek u gimnaziji i imala sam i predavanja na fakultetu. Što sam primijetila, zadnje godine mog rada u školi su za mene bile loše iskustvo. Ja sam iz godine u godinu vidjela strašnu rekonzervativizaciju. Recimo, prvi put mi se znalo događati kad sam najavila položaj žena u društvu. Prije, ja sam predala i na petoj gimnaziji, to su bile rasprave u onom mraku, takozvanom mraku. To su bile takve rasprave učenika, kritičke. Sada se to događalo da se meni jedna učenica čak odbila odgovarati na pitanje o rodu. Odlična učenica, inače iz sociologije. Išla sam tako drastično da sam im navodila primjer što je kulturno shvaćanje roda. Kad neko uđe u autobus i puca 13-godišnjoj djevojčici u glavu zato što je na Facebooku napisala da se želi obrazovati. To je mala malala. Dakle, ovo što vidim, što se događa s filozofijom, a to da recimo filozofiju mogu predavati teolozi i politolozi i svi ostali, mislim, meni je jako žao da niko od mojih kolega filozofa, ja sam već davno upozoravala u svezi sa etikom, etika u svakom slučaju nije smjela ići mimo filozofa, jer ako je iko, etika je samo filozofska disciplina, a ovog profesora Matulića, nažalost, ja ga jako dobro znam i znam njegova razmišljanja, i ja mislim da filozofski fakultet i svi vi koji studirate filozofiju i sve grupe na ovom fakultetu ste, slažem se s profesorom Kapovićem, životno zainteresirani da se borite protiv toga. Ja sam čak napisala na Facebooku, sam napisala zašto nisu predložili da se KBF spoji sa PMF-om. Zašto? S obzirom na aktualnog ministra. Onda su mi duhovito odgovorili da su oni sljedeći. Znači, prema tome... Nije to duhovito. Da. Evo ga. I ja ću samo još završiti. Ja sam davno studirala. Ja sam sad sretna umirovljenica koja se sad konačno mogu ponovno živjeti svoje studentske dane i biti slobodan čovjek, jer ne o nikakvoj instituciji ne ovisim. Ali da vam jasno kažem koja sam generacija. 68. kad smo se upisali, 71. pa sve ostalo smo mi prošli i ovaj fakultet i ova dvorana 7 je za mene jako, kažem, imam, dosta sam s tom povezana i zato vam želim da se stvarno borite, da ne pristanete i da ne posustanete, jer ovo slažem se sa svim govornicima što su rekli ovdje. Još jednom hvala lijepo.
Dok putuje mikrofon, samo da kažem, dakle, udar na prirodne, dakle, nisu samo društveno-humanističke znanosti ugrožene, dakle, udar na prirodne znanosti je zapravo već počeo. Imate, recimo, osim što ministar baš znanosti ne vjeruje u evoluciju, imate činjenicu, recimo, udžbenicima biologije iz osnovne škole, kad se spominje evolucija, odmah se napominje za svaki slučaj da to se ne kosi, ipak ne mora se kositi sa vjerom, i da, kao tu evolucija nešto sitno objašnjava život na Zemlji, ali ako hoćete u smislu života morate ići do religije, onda se preporuča, ako je udžbenik za sedmi osnovne, preporuča se stranica www.mladikatolici.org ili tako nešto. Moje ime je Ivan. Ja sam završio Katolički bogoslovni fakultet 2014. godine. Hvala. Moja tema diplomskog rada je bila je marksistička kritika religije, tako da... I dalje sam praktični vjernik, idem svaku nedjelju u crkvu. Tako da se ne trebate bojati da praktični vjernik ne može proučavati Marksa, Nietzschea, Foucaulta ili nešto dalje. Ono što sam htio reći jest to da ne bi se složio sa prvim govornikom. Mislim da je njegovo izlaganje bilo vrlo tendenciozno i maliciozno i mislim da neke stvari ipak treba zadržati na jednoj određenoj intelektualnoj razini, a ne spuštati se na niske grane sa vrijeđanjem ljudi koji studiraju na drugom fakultetu. KBF nije nikako vjersko učilište, nego ima statut fakulteta kao i filozofski i dio je Zagrebačkog sveučilišta, tako da TVZ je učilište, KBF je fakultet. Ja bih molio svatko ko ima reakciju neka digne ruku, dobit će mikrofon, ovo ukanje, ne, tako, hvala, da. Evo, nek čovjek još dovrši, da, prvo. Ono što sam htio reći, ja sam također protiv toga da se Filozofski fakultet i Katolički bogoslovni fakultet zajedno imaju nastavu preddiplomskog i diplomskog studija, ako to nije fair. Jasno, ne može se ići protiv pravila. Uvijek treba poštovati pravila i dok, ako ne bude sve po pravilima, ja sam protiv preddiplomskog i diplomskog studija KBF-a i Filozofskog fakulteta i dalje. Bruna, tamo iza odmah vidi. Samo da odgovorim na brzinu, nisam nigdje rekao, koliko se sjećam, možda ispravite me ako griješim, da sam rekao da se ne proučava, upravo obratno sam rekao da se proučava Foucault i Marx na KBF-u. To je moja čista dedukcija na temelju toga zašto postoji odredba da samo student sa preporukom lokalnog župnika može. Dakle, to je moja pretpostavka, ja nisam rekao da je to tako. Ja, mene muči zašto to KBF ima. Onda je odlično. Dobro večer, sve vas srdačno pozdravljam, najviše večerašnje predavače. Dopustite mi 2-3 minute, ako je moguće, da iznesem par komentara na večerašnje predavanje. Prvo bih zahvalio gospodinu profesoru Pletencu na vrlo akademskom govoru i predavanju. Hvala vam na tome, najviše zbog onih koji su ovdje došli kao gosti na tribinu. A o predavanju gospodina Kapovića mislim da tu treba puno više neke akademske razine, a ne stvarati od tribine neki sad, uz dužno poštovanje, neki cirkus. Ovako, najprije što me zasmetalo ovome je sam naziv tribine, jer smatram da Filozofski fakultet bi trebao odgajati, i ne samo odgajati, nego i obrazovati intelektualce koji bi barem stavili nekako definirani naslov. Naslov tribine je onako dosta, možemo reći, podrugljiv i provokativan. Nadalje,
Mene ovdje zasmetalo malo zašto na ovoj večerašnjoj tribini ne govori nitko iz vodstva Filozofskog fakulteta, prodekani, dekan ili slično. Jer očito se ovdje radi o nekim unutarnjim problemima Filozofskog fakulteta, pa možda ako neko može poslije na to pitanje dati odgovor. Nadalje, iznijeli ste neke optužbe na račun glasanja za rektora Borasa, da su KBF-ovci dali glas Borasu, da je to neka kupovina glasova. Uvijek možete pokrenuti bilo kakvu istragu i dokazati to, a ne ovako bez ikakve, bez ikakve pokrijepe dokumentima govoriti o tome. Mislim da je to jako ružno, pogotovo na rektora sveučilišta. Sljedeće, netko je tu, još samo dvije minute. Mir, molim da se ču. Još samo nekoliko stvari, primjedaba. Netko je tu izjavio da Katolički bogoslovni fakultet sveučilišta u Zagrebu, da to zapravo nije fakultet, nego vjersko učilište. Nažalost, mene čudi da vi ne poznajete da je Katolički bogoslovni fakultet sastavnica sveučilišta i ne samo to, utemeljiteljica sveučilišta. Mene to iznenađuje. Nadalje, tamo nije ponuđen samo, kako ste vi rekli, jedan smjer, nego tamo imaju četiri smjera. Prvi je filozofsko-teološki smjer, drugi je religijska katehetika i pedagogija, treći je Institut za teološku kulturu i četvrti je Institut za crkvenu glazbu Albe Vidaković. Tako da se tamo ne školuju birokrati, vjeroučitelji i orguljaši, kako ste naveli. Nadalje, čini mi se da ova, još samo dva komentara, a to je na vjeronauk, pritisci, kako ste rekli, na vjeronauk u osnovnim školama. Pa molim vas, ko danas u 21. stoljeću može nekoga prisiliti na nešto? Kogod ima komentar, molio bih da se javi za riječ, dobit će mikrofon po redu javljanja, molim vas da pustimo sve da kažu do kraja. Hvala. Katolički vjeronauk je izborni predmet i postaje obvezatni tek nakon što se upiše. Prema tome, to treba imati na umu. I zadnji moj komentar je da ovo je zapravo nije tribina kako sam ja očekivao da ćemo govoriti o obrazovanju, nego nekom komentaru društveno-političke situacije u kojem jednoj frakciji smeta U ime obitelji, 40 dana za život, borba protiv pobačaja, rektor Boras, ministar Šustar i tako dalje. I HDZ, da. Tako da, što se toga tiče, čini mi se, očekivao sam, barem ja, a vjerujem i određeni gosti, da smo očekivali više govora o obrazovanju i ovom smjeru, a ne o nekom komentaru društveno-političke situacije s kojom možemo biti zadovoljni i ne možemo. I zaključno, volio bih ako možete odgovoriti o kojoj kvoti studenata će se tu govoriti na tom novom smjeru koji bi trebao biti proveden na ova dva fakulteta. Evo, hvala na strpljenju i toliko. Evo, drago mi je da su me optužili kolege da sam maliciozni cirkusant, ali moram priznati da neću biti zadovoljan dok ne budem i srbočetnik, jugokomunist i mason i tako dalje. Samo dajte. Dakle, u izlaganju bilo koga od nas nije bilo rečeno da KBF ima samo jedan smjer, već da ovaj zahtjev za vrednovanje je podnesen samo za jedan smjer i tu se radi, barem u ovoj verziji, o 35 studenata. Ukoliko želite, izvolite, možete ga uzeti i pogledati. Ja kad sam studirao Filozofski fakultet, imao sam pedagoški smjer i na tom pedagoškom smjeru s pedagogiju, opću pedagogiju i didaktiku imali smo jedan iznimno zanimljiv predmet koji se zvala sociologija odgoja i obrazovanja. Nema obrazovanja bez politike, žao mi je.
možete vi očekivati da postoji neko apstraktno, platonovsko obrazovanje, tako nešto ne postoji. Svako obrazovanje direktno umočeno u društveni sustav i ne možete ga uopće promatrati izvan tog društvenog sustava. Pri tome ja vjerujem da je vaša očekivanja su mogla biti ovakva ili onakva, ali naprosto to je tako. Ja bih još samo prije sljedećeg govornika kratki komentar što se tiče nivoa akademske rasprave i naziva tribine. Humor ne isključuje akademsku razinu, to moramo razumjeti, isto kao i ironija. I još bih samo htio dodati, kolega je dao jedan komentar koji se i na ovom Facebook eventu često ponavljao, da odakle nama sad optuživati KBF da nije znanstvena institucija, kad je čak utemeljiteljica, jel, znanosti u Hrvatskoj. Tu imamo prvo dva problema, što ako ćemo ići u te vode, onda možemo i propitivati kako to je uopće jedino crkva i bila u stanju tada osnivati visokoškolske ustanove, zato što kad je kršćanstvo postala službena religija, druge visokoškolske ustanove koje su postojale s vremenom nasilno zatvarala. I druga stvar... I druga stvar, čak i da to nije pitanje, ne može znanost biti zarobljenica nekakve povijesne crtice da je sad netko nešto osnovao i da zbog toga nemamo pravo prozivati određene stvari i dovoditi u pitanje. Evo, samo kratko. Evo, molio bih kolegu koji je dobio mikrofon da se javi. Pa evo, ja bih samo htio reći da, s obzirom da KBF želi penetrirati na sekularni filozofski fakultet, mi nakon diplome komparativne književnosti dozvoli da vjenčavam istospolne parove i ja ću im dati prvi podršku. Hvala vam. Dobro večer svima. Ja bih dao nekoliko ovako općih opaski na cijelu ovu večerašnju temu i neke svoje mišljenja o tome. Mislim da su ljudi koji su se javili sad malo prije mene, koji su, kako su rekli, gosti, mislim da sad dio njih odlazi, nadam se da ne svi, mislim da su biti sad sa svojim intervencijama dali jako dobar uvod u ono što sam htio reći, a to je da imamo riječ ovdje o potpuno suprotstavljenim i nepodudarnim pogledima na svijet, na znanost, na društvo, na obrazovanje i tako dalje, pa su se tako čule kritike na narav ove tribine, zato što nije neutralna, hladna, akademski suhoparna, sa troje ljudi, od kojih je jedan neutralni moderator, a drugih dvoje zastupa... Nisam neutralni moderator, ispravo. Da, pa kažem, to je valjda njihova ideja bila. A ono što ne razumiju je da je ovo organizirano od strane ljudi koji imaju vrlo jasne, vrijednosne, ideološke stavove, kao što su jasni ideološki stavovi i ove druge strane, koja se, ajmo reći, javlja ovdje kao nekakva opozicija. Pa ja bih samo dao nekoliko ovako općih komentara koje možda mislim da bi bilo dobro spomenuti. Ljudsko društvo je područje borbe, konstantne. To nije pitanje toga želimo li mi da tako bude, nego tako je. Bore se ljudi za materijalne interese, bore se za određene vrijednosne interese. Na dijelu trenutno u Hrvatskoj, a i dulje realno, a zadnjih mjeseci pogotovo, gledamo zaoštravanje određene ideološke borbe. Studenti filozofskog bi bili jako loši studenti filozofskog kad bi to pitanje gledali izolirano od šireg društva u kojem se ono događa. Znači, nema crte razgraničenja između gušenja neprofitnih medija, pokušaja klerikalizacije filozofskog fakulteta, napada na radna i socijalna prava, ukidanja prava na abortus i tako dalje. Kao studenti filozofskog, primarno studenti, nadam se, a nadam se da nisu samo, ali volio bi misliti da je većina ljudi ovdje s ovog faksa, a ne gostiju u tom smislu. Kao studenti filozofskog bi bili jako neoprezni kada ne bi dovodili te stvari u nekakvu cjelinu i kada ne bi u skladu sa time djelovali. Pa bi ja sad samo
možda još nekoliko ovako retoričkih pitanja za dalje postavio. Da li su ljudi ovdje, nadam se samo retoričko pitanje, svjesni da se ovo pitanje neće riješiti nekakvim moralnim apelima i nadanjem da će druga strana popustiti, nego organiziranom borbom za svoje vrijednosne interese koje uključuju se... Kao što nam ni samu činjenicu da imamo kakvo takvo sekularno, javno financirano sveučilište niko nije poklonio, tako nam niko neće od svoje dobrote srca ni zadržati te neke privilegije ako sa druge strane imamo organiziranu, financiranu i jako dobro umreženu ekipu koja to napada. Znači, meni se čini da bi onda trebalo samo poslati neku poruku da je određeni oblik organizacije i borbe za ono što mi želimo, pod pretpostavkom da većina dijeli ovdje određene, barem bazične vrijednosti, da nam nema druge nego da ih počnemo sprovoditi u djelo na terenu, pa da onda možda razmišljamo i o tome kako da nastavimo nakon ove tribine. Eto, toliko, hvala. Pozdrav svima. Samo sam htio komentirati ovo što se napada sveučilišnog profesora i njegovo mišljenje. Opće je pravilo da na Filozofskom fakultetu svatko ima pravo reći ono što misli i to profesori traže od nas. A to što se želi nametnuti da politika se ne smije miješati u obrazovanje, to je obično s, zato što je politika u svemu, pa tako i u znanosti, a pošto su uspjeli ugasiti medije, sad pokušavaju ugasiti i stup obrane kritičnog mišljenja, što je Filozofski fakultet. Još se hoću nadovezati na kolegu, što je istina da riječima se ovo ne može riješiti, ova situacija, nego samo djelima. A ja znam i vjerujem da Filozofski fakultet će ustati na noge i spriječiti ovo što se pokušava nametnuti, da se spriječi naše razmišljanje i naš stav o našoj pravičnoj državi, a ne ono što želi jedan HSP, jedan HDZ i ostali ljudi koji smatraju da samo njihovo mišljenje je važno i ono što oni vjeruju se zove domoljublje, a to je obično sranje, a ne domoljublje. Dobrovečer. Meni je žao što su gospoda s KBF-a upravo otišli. Htio sam repetirati na ovo da su oni znanstvena institucija. Koliko ja znam, znanost se temelji na skupu različitih teorija i mišljenja. Vaša znanost ima uvijek jedan odgovor, a to je Isus Krist Spasitelj. I kompletnu znanost crpite iz jedne knjige stare 2000 godina. I vaša znanja se temelje na, ako se ne varam, 4 autora, nisu bili sveučilišni profesori, bili su, ako se ne varam, carinik, pastir, uglavnom Marko, Mate, Ivan i Luka. Ja vjerujem da su Marko, Mate, Ivan i Luka zaista vjerovali u ono što je Dawkins rekao, da je 14-godišnja djevica partenogenezom rađala sina koji je sam sebi otac. Što me dovodi zapravo do stava da Sveti Josip zapravo nije zaštitnik očeva, nego zaštitnik prevarenih i preljuba ili počima, ali to je, nek bude neka druga tema. Uglavnom, mislim da je vrlo neozbiljno da se vi zovete znanstvenom institucijom. Mislim da ste aberacija, a to što se pozivate na to što ste bili osnivač davne 1669. godine, ako se ne varam, nek me ispravi netko drugi, pa mislim, svi znamo što se događalo u 15., 16. i 17. stoljeću na ovamo. Tako da, eto, toliko o tome. Meni je žao što je kolega s KBF-a, vjerujem, otišao, koji je spominjao obrazovanje. Evo, kao student odsjeka s pedagogije, vrlo ću mu rado odgovoriti na taj njegov stav da se... Pardon, mala sam jeba. Na taj njegov stav da se crkva ne miješa u obrazovanje. Naime, kada smo prvi puta saznali za ovaj ugovor između KBF-a i Filozofskog fakulteta, koji se nekako tiče njihovog odsjeka, koji se, naravno, dotiče naše pedagogije,
Prvo naše pitanje je bilo da li, to znači da ćete povećati kvote da ljudi s KBF-a dođu studirati kod nas. S time mi nemamo problema. Vrlo ćemo rado otvoriti kolegama s KBF-a mjesta za suradnju ukoliko se ne zadire u naše kvote. Odgovor je bio sljedeći. Ne, neće se povećavati broj kvote, neće se povećavati broj ljudi koji ćemo upisati na odsjek, to će ostati na broju od 30 ljudi koliko nas se upisuju na jednu predmetu svake godine, podijelit ćemo ga po pola. E sad, ako uzimate pola kvote pedagoga s filozofskih i dajete ih ljudima koji studiraju na KBF-u religijsku pedagogiju i katehetiku, ako se ne varam, ako to nije zadiranje u obrazovanje, onda zaista ne znam što je. Je li ima još nekog s KBF-a? Ima. Ima ih nekoliko, vidim ja. Meni je samo čudno što se mi toliko tu bojimo tih ljudi. Jer realno očito je iz nekih komentara da oni trebaju obrazovanje. Znači, ja podupirem to ako uistinu vjerujemo da je naša misao snažna, a ne da to govorimo samo između nas, da smo mi humanisti snažni i da smo mi istina. Ako uistinu vjerujemo u to, onda neko ko će doći sa KBF-a ovdje studirat, će saznat ono što mi nazivamo istinu. A mi se njih bojimo ko đavo tamjana, da iskoristim ovakvu prigodnu metaforu. I na taj način zapravo samo pokazujemo da vjerujemo da je naša ideološko-znanstvena, pitaj Boga šta, struja, zapravo krhka. Tako da, osim ovog ugovornog sranja, što uistinu jest grozno, sramotno i bezobrazno, ali na ovom stupnju obrazovanja i to, ja iskreno mislim da se mi nemamo čega bojati. Kao filozofi pogotovo. Eto, hvala. Da, dosta ljudi je već reklo ovo što ću i ja reći. S obzirom da smo tu iz inicijative Akademske solidarnost bili optuživani da je nedemokratski od nas, da nismo pozvali nikoga sa KBF-a kao govornika, ja bih isto se zapitala koliko je demokratski negdje doći, reći svoje i jednostavno otići bez da se čuje ikakav odgovor. Ali eto, već je to netko ispomenuo, tako da se neću dugo na tome zadržavati. Rekla bih nekoliko stvari. Ovdje je problem, znači spomenule su se molitvene grupe, odnosno one molitvom za život i to u pozitivnom kontekstu kao nešto što KBF podržava. Jedna sastavnica sveučilišta, dakle, podržava jednu sitnu inicijativu koja krši međunarodno priznato ljudsko pravo. Pravo na pobačaj je od prije 2 mjeseca zaštićeno i priziv savjesti krši konvenciju za zaštitu ljudskih prava koja je međunarodna. Isto tako, zakon o znanstvenoj djelatnosti, članak 77. zabranjuje svaki tip diskriminacije, među kojima izričito navodi diskriminaciju po vjeri. I po mjeri koja proizlazi iz ovih KBF-ovskih župničkih okvira, gdje se stvara idealni pojedinac koji skrušeno živi po pravilima crkve i ne propituje previše. Dakle, ta diskriminacija po vjeri, kolega se osvrnuo na izlaganje profesora Pletenca, ali je uspio zanemariti jedan ključni dio toga izlaganja, da se studij judeistike ne traži samo da se bude židovske vjere, da se studij islamistike ne traži da budete isključivo islamske vjere. Zašto onda studij na katoličko-bogoslovnom fakultetu traži da budete isključivo katoličke vjere? To je pitanje koje je trebalo biti dublje promotreno u etičkim povjerenstvima sveučilišta, u nekakvim pravnim službama sveučilišta, kada je KBF uopće primljen kao sastavnica. Druga stvar, gdje zakazuju pravne službe, ne nikako toliko ni uprava, ni samo fakultetsko vijeće koje je izignorirano, jer smo vidjeli, dakle, da je odluka kojom se poništava ugovor, kojom fakultetsko vijeće ne priznaje ugovor, donesena dan prije nego što su sa KBF-a tražili akreditaciju studija na filozofskom. Znači, apsolutno
kontra od odluke fakultetskog vijeća. Ja da sam članica toga vijeća, ja bi sigurno bila revoltirana. Ne vidim ovdje puno profesora sa filozofskog, nadam se da se varam, ali eto. Znači, tu se napadaju na neke, napadaju se neke stvari koje su zakonski određene, koje nisu nimalo zakonski mutne, nego su vrlo jasno definirane. I pitanje u stvari ono ključno je što se događa sa kritičkom misli, sa znanstvenom metodom. Znanstvena metoda znači da se svakome podatku koji imate pristupa sa jednom skepsom, da ga se testira iz više uglova i tek kada se iz različitih tih uglova taj podatak potvrđuje, vi ga možete smatrati znanstvenom činjenicom. Na KBF-u vi imate dogmu, imate vjeru, imate stvari koje se ne smiju dovoditi u pitanje. Na Filozofskom fakultetu pa mi sve dovodimo u pitanje, to je definicija. Eto, hvala. Tamo gore one i krupne, plave kosi. Dobar večer. Htio sam upravo to reći što je upravo kolegica naznačila. Kako je moguće uopće integrirati fakultet gdje se vjeruje u dogme i istovremeno drugi sekularni fakultet? U mom slučaju upravo je to paradoksalni primjer. Ja sam učenik Nadbiskupske klasične gimnazije i diplomirani profesor povijesti ovog našeg fakulteta. I vjerujem da jedno i drugo nije spojivo. I jednostavno spojiti je moguće, kao što su rekli različiti kolege u prethodnim raspravama, politološki faks i filozofski različiti smjerovi, ekonomija, povijest, ali spojite katoličko i ovo je nezamislivo. Vrlo je žalosno da kolege nemaju tolerancije, nego nastupaju ex katedra, donose samo svoje stavove, svoje viziju svijeta i za druge ih uopće ne zanima. Hvala. Možete odmah proslijediti tamo lijevo od vas, vidite. Evo. Pa evo, ja sam sa Katoličkog bogoslovog fakulteta. Drago mi da sam došla tu, da sam poslušala vaše tvrdnje argumente. Prvo, mi nikog ne diskriminiramo. Da. Također imam... toliko demon diskriminacije. Molio bih pristojnost da svakog se slušamo. Ja sam slušala bez komentara, onda bi mogli slušati bez komentara. Tako je, da. Čekajte, tu vam završimo, onda mi govorimo. Hvala, poslovite, jedan govori u šuti. Izvolite, kolegice. I stvarno nisam došla tu s nekom agresivnom strujom, međutim žao mi je da kad su moji kolege progovorili da sam samo čula bu i takve stvari, dok smo mi vaše govornike mirno slušali. Također dolazim iz vjerske obitelji, tako sam i odgojena i s time se ponosim. Druga stvar, otvorena sam, znači imala sam prijatelje, također kolegicu koja je bila homoseksualac, nisam joj ništa predbacila. Znači, svako ima svoje. Ako ste vi slobodni... Mir. Druga stvar, ko bi od vas upisao KBF? Znači, niko ne bi upisao KBF, tako da vam ništa ne treba znači ta potvrda. Drugo, nikog ne diskriminiramo. Zašto? Ajde, zašto bi vi upisali KBF? Ne. Onda se nemojte žaliti na potvrde. Molim vas, svatko tko ima nešto za primijetiti, neka digne ruku, doći će mu mikrofon po redu javljanja, tako ćemo moći u miru sve privesti kraju i lijepo se čuti. Hvala. Molim vas, nastavite, kolegice. Pa, omeli su me 10 puta, pa ne znam više što trebam reći. Uglavnom, bilo mi je drago, ali argumenti po meni nisu bili nikako vjerodostojni, nisu bili nešto utemeljeni. Pa mi je to jedno žalosno, iskreno razočarala sam se, ali nadam se da ćete malo se potruditi oko toga pa da ćemo moći imati malo bolje rasprave. Hvala. Bruna, ti si.
Uglavnom, meni je bilo par trenutaka neugodno večeras, jer mislim da nekako diskusija koja treba biti konstruktivna, mislim i je donekle, ali među nama su većinom studenti KBF-a, imam feeling da nekako dolazi do razdora, a ne do razmjene ovih ili do nekakve suradnje ili kao razmjene misli. Pošto sam sa filozofskog, htjela bih samo reći da mi nismo nikakva ustanova koja je nekako revolucionarna, trebala bi biti, nego baš dapače sam bila na dosta tih vijeća naših i sve te neke znanstvene metode ili uglavnom, tamo gdje mi je pao konačno vjeru neki autoritet, pogotovo stručni autoritet, je bio na filozofskom, na samim tim našim vijećima, tako da znanost, pričati šta je znanost, šta nije, jedna jako zeznuta stvar je ono, stvari interpretacije, budući kada čujem kako naši profesori sa tog znanstvenog, revolucionarnog fakulteta pričaju na vijećima, na jednoj nekoj banalnoj razini, ili ne znam, uglavnom, tako da samo sam to htjela da par kolegica je reklo da smo mi kao znanstvena ustanova bez dogmi da preispitujemo sve, to uopće nije istina, to što je neko doktor, znanstvenik ili nešto ne znači ništa o vrijednostima, kakvim zastupa, da li te vrijednosti propituju politički nekakav sistem ili ne, iako bi to filozofsko trebalo biti to mjesto. Uglavnom, i mislim da nekako mislim da udaljavamo studente ovog KBF-a, a to nije cilj. Uglavnom, eto je to. Profesorici, da. Tu profesorici. Evo, ja bih samo prije nego tu profesor Bruna vidiš tu pored tebe, evo, samo prije, još bih jednom napomenuo, ovo je tema koja izaziva dosta emocija zato što smo u društvu takvom koje izgleda kao da smo podijeljeni na dva pola i to je dosta emotivno, ali da bi imali konstruktivnu raspravu, još jednom apeliram, neovisno o tome koliko se s nekim ne slažete kad nešto priča, pustite svaku osobu da kaže na miru do kraja, a vi ako imate nešto za primijetiti, javite se za riječ. Evo, kao što na primjer ja mogu primijetiti, nekoliko puta nam se spočitavalo da zapravo nismo baš dali neke argumente zašto ovo ne valja i da smo razočarali zbog toga, jel? Ni ja isto tako nisam čuo nikakve argumente pokušavajući se upoznati s ovom problematikom zašto bi se trebalo integrirati isto tako, jel? Hvala. Evo, ja bih htjela reći u svoje ime kao profesorica ovog fakulteta da se nadam se, većina profesora, ako ne i svi, ponose našim studentima i na ovom osobito ovako dobro organiziranom skupu, odnosno tribini, kojem su zapravo pokazali svoje kritičko mišljenje. I to je ono što ja mislim najvrijednije kod organizacije i kod promišljanja ove teme. Bez obzira na to kako će ona završiti, ali nadam se da će ipak završiti na korist naših studenata. To je jedno. Drugo, htjela bih napomenuti, odnosno podsjetiti one koji možda su zaboravili i informirati one koji ne znaju, da u samom statutu Katoličkog bogoslovnog fakulteta stoji da je to crkveno visoko učilište. Dakle, nije samo svjetovno, oni nisu kao i drugi fakulteti samo dio sveučilišta, nego su jednako tako i crkveno učilište. To znači, i navedeno im je također u statutu, da njihov glavni i odgovorni, da tako kažem, šef institucije, nije dekan, nego je nadređena osoba, a to je kanonski, kako se zove, dakle, osoba koju zapravo predstavlja imenom i prezimenom Josip Bozanić. I to im je isto tako navedeno, veliki kancelar, da, to je njegova titula, veliki kancelar. To je znači osoba koja zapravo direktno odgovara drugoj državi, državi Vatikan. U takvoj konstelaciji odnosa Filozofski fakultet zapravo na neki način ulazi u neizvjesnu utakmicu, odnosno u neizvjesni aranžman, ako takav ugovor potpiše, tim više što je ta institucija također utemeljena na kanonskom pravu, odnosno feudalnom pravu,
i to im također stoji u statutu. Mi smo kao institucija utemeljeni na građanskom pravu. Dakle, potpuno je neizvjesno kako bi se kombinacija kanonskog i građanskog prava odvijala i kako bi to i što bi to zapravo značilo za naše studente, pogotovo studentice. Jer u kanonskom pravu, mislim, žene nemaju zapravo nikakvog prava. Sredina gore, ne znam ko je u sredini gore. Evo, evo to. Da. Dobro, znači, kolegica sa KBF-a je spomenula da KBF ne diskriminira i da ne vidi zašto bi neko sa filozofskog možda otišao studirati djelomično na KBF. E, ja sad postavljam pitanje, šta ako nekog od nas baš živo zanima katolička teologija, samo vidi vraga, kao primarni studij smo odlučili izabrati filozofski. Po ovom ugovoru koji se sklapa, kolege sa KBF-ov će doći ovdje moći studirati biti bilo što, koliko sam skužio. A mi, hoćemo mi moći doći studirati na KBF, hoću li ja možda, ako hoću studirati na KBF-u, se morat krstiti odjednom, a hoćete vi morat polagati naš prijemni. Odi dole tu. Čisto da kolegici sa KBF-a isto odgovorim, zašto bih ja htjela upisati KBF, da budem konkurentna na tržištu kao i ti. To je prvo odgovor. Također, mislim, ja dolazim iz sela i Slavonije, ono, obitelj mi je toliko vjerna da ne znam kuću sa vjerom. Što se toga tiče, vrlo lako mogu dobiti ovu preporuku od lokalnog župnika, jer ono, dolazi na ručak nekad kod moje mame. Super stvar. Tako da, iskreno, ako se ovaj ugovor potpiše, ja uistinu razmišljam o tome da upišem diplomski studij kod vas na fakultetu, čisto da mogu biti konkurentna kao i ti. Što se tiče kvota koje si ti, Laura, spominjala, nigdje nije precizirano na kojim ocjećima će ti studenti imati koliki broj kvota. Oni će ulaziti u naše kvote, ali nigdje ne piše da će oni biti njih 15 na pedagogiji, njih 5 na anglistici, njih 10 na filozofiji. To će sve ići preko onog posrani student, bla, bla, bla. To je to. Evo, lijep pozdrav svima. Ja dolazim s medicinskog fakulteta, kao i kolegica, i pozdravljam svaku vrstu konstruktivne rasprave, pa makar to bio sudar dvaju svjetonazora. Dokle god raspravljamo u akademskim okvirima, naravno da je to dobro za društvo i zajednicu. Ono što ja samo želim napomenuti, što zapravo želim reći, je da smo tu da govorimo istinu, a tri stvari su me samo zasmetale u ovoj cijeloj priči. Prva je ta da spočitavati jednoj teologiji, jednoj znanstvenoj disciplini, da se temelji na dogmi je kao da spočitavate matematici da se temelji na aksiomima. To je prvo. Mislim da je svima jasno što proizlazi iz tog. Drugo je kritika kolegici koja je rekla da je na etici profesor Matulić držao 20% nastave. To nije istina. Profesor Matulić je držao jedno predavanje od 45 minuta, dok je taj isti dan u rasporedu je i profesor Hrvoje Jurić, koji je, vjerujem, bio ovdje, vidjela sam ga, koji je također držao predavanje, i profesorica Sunčana Roksandić sa Pravnog fakulteta. Tako da mislim da je u redu da i to naglasimo. I zadnja stvar je
da se osvrnem na kolegicu koja je rekla da je pravo na abortus temeljno ljudsko pravo međunarodno priznato. Molim da mi to pokaže gdje je to međunarodno priznato temeljno ljudsko pravo. Hvala. Evo, kolegica ti odgovorila. Ti si sad i onak, evo, da. Evo, možeš ti odgovoriti. Dakle, to je, ja ne bih, provjerili smo, mi imamo internete na mobitelima, pametnima, mobiteli su nam pametniji od nas, pa smo mi to vidjeli. U ožujku 2015. je pokrenuta procedura na razini EU, prije nekoliko mjeseci je to izglasano. Može, ugugljiv, lako ugugljiv podatak. Ja sam se sjetila jednog detalja kad se profesorica tu javila, to je upravo ova vlasništvo Vatikana nad jednim fakultetom koji je sastavnica sveučilišta. I sad ajmo razmisliti malo, Republika Hrvatska je republika, znači to je država. Vatikan je izborna monarhija. To dakle nije demokratsko. Mislim, oni imaju nekakve sitne demokracije u kojima žena nema šansu uopće voditi temeljnu službu, da ne govorim biti na čelnim pozicijama i slično. Znači, to je jedna ideološki ocrtana apsolutistička izborna monarhija koja nama na javnom, ulazi na javni fakultet posredstvom svoga vlasništva, odnosno fakulteta u svome vlasništvu. Osvrnula bi se na ovu Bruninu kritiku, Bruna je ova naša tehnikalica koja je rekla upravo ovo o profesorima filozofskoga. Ja bih rekla da je takva njena opaska upravo odraz tog jednog kritičkog razmišljanja na filozofskom. I evo, ja ću kao jedna znanstvenica prilagoditi svoje mišljenje i reći da eto, nisu baš svi na filozofskome takvi. I to je ta mogućnost da vi mijenjate ono što imate temeljem novo naučenih podataka, što opet sa dogmom ostaje zatvoreno. I na kraju odgovor kolegice, zbog koje sam se u stvari drugi put i javila, nije poanta bi li ja htjela upisati na KBF-u nešto, nego je li meni to kao građaninu Hrvatske moguće. Ako ja to ne mogu zbog ovoga, onoga, zbog ove tetovaže ovdje ili zbog nečega desetog, zato što volim slušati punk i metal, to je diskriminacija. Vi to tumačite kako hoćete, neka institucije pravne države to tumače kako hoće, ali činjenica je da ja nešto što ne mogu zbog toga što nisam članica neke vjere. Hvala. Kad sam se prvi put javio, sam zaboravio 2/3 onog što sam htio u tako tremi i nekim. Trema je malo pred ovom masom, ako ste bili tu 2009. pa niste dugo vidjeli ljude ovako. Znate, razne emotivne neke procedure trenutno prolaze ljudima kroz glavu. Ali htio bih samo, iako je ovdje recimo dosta dobrih argumenata izrečeno, pa evo, može se nekom svidit, kako bi rekao, forma recimo jednog od naših izlagača koja nije valjda bila dovoljno znanstvena po onom kako nam stručnjaci definiraju znanost, ali je izneseni su cijeli niz argumenata materijalnih, ideoloških i tako dalje, zašto to ne bi bila dobra stvar. Ja bih vratio na onaj najnačelniji, pa bi probao nekako ukazati na to kako se meni čini o čemu je ovdje riječ na jednoj simboličkoj razini. Spominuti argument da je 1600 i neke, ako se ne varam, katoličko-bogoslovni, kako se tada zvao, bio jedan od osnivača sveučilišta u Zagrebu. Ono što se sad ovdje pokušava je da se 400 i nešto godina prošlosti od tada do danas na simboličkoj razini izbrišu i da se filozofija, kritičko mišljenje i cjelokupan znanstveni proces ponovno na jednoj simboličkoj, a i praktičnoj, ali prije svega simboličkoj, ideološkoj razini podvedu pod dominaciju i kontrolu crkvenih institucija. I ključno pitanje kako ja gledam stvari je hoćemo li šutke trpiti i dozvoliti da se na takav način 400 i kusur godina povijesti izbrišu ili ćemo nešto poduzeti po tom pitanju. Ja bih volio možda čuti više od sljedećih govornika što oni misle kako dalje i kako bi na ovo trebalo reagirati. I još bih samo dve konkretne stvari rekao za one koji nisu,
a došli su na ovu tribinu, a nisu to napravili, da lajkaju na Facebooku Akademsku solidarnost, koja je pokrenula ovu inicijativu, i da prate daljnje objave, jer sam siguran da će biti potrebe za daljnim aktivnostima u ovom smjeru, pa to govorim da ne bi bilo da smo samo došli svi sad na jednu brojnu tribinu i da se onda raspršimo. Biće potreban kontinuitet sastanaka i možda nekih drugih akcija, ali dobro, o tom potom. Eto, toliko, hvala. Halo. Dakle, ja sam samo htio reći, budući da se ovdje već više nekoliko puta spomenulo kako se na KBF mogući ljudi samo jedne određene vjere ili kako se može samo sa ovom preporukom župnika i tako dalje. Ali ako pogledate na članak 38 njihovog statuta koji je bio na ovoj prezentaciji gore, tamo piše da tamo također mogu, doduše u iznimnim slučajevima, studirati i ne katolici i ne kršćane. Tako, molim vas, nemojte se pretvarati kada su oni tako baš nepronično isključivi i zatvoreni. Ovdje samo jedan čisto tehnički odgovor. Mogu na molbu. A onda je sad dobra volja kancelara hoće li tu molbu uslišati ili neće. I tu je već diskriminacija što ti nemaš uvjete da ti možeš automatski upisivati, da imaš pravo automatskog upisa ako si zadovoljio sve tražene uvjete, nego moraš pisati molbu. Znači već je tu diskriminacija. Dalje. Prvo bih htjela zahvaliti Akademskoj solidarnosti što su nam dali priliku da se ovdje okupimo i da svi pokažemo svoj stav u vezi ovog, koji je, primijetila sam i po komentarima i po količini pljeska na određene iskaze, jasan. Mi smo protiv integracije. Mi smo svoje stavove zašto smo protiv jasno izrekli. To nekome može, a ne mora zvučati kao argument. Međutim, to nije naša stvar. Mi ako ne želimo integraciju s KBF-om, mi to ne želimo. Mi nismo dužni nikome potanko u tančinu svako slovo razrađivati što smo mislili i kako smo mislili. Znači, mislim da prvenstveno cilj ovoga je da se okupimo, da naš otpor poprimi fizički oblik, da postane vidljiv, da nas ima, i mislim da je jako bitno da se ne raziđemo nakon ovog, nego da nastavimo djelovati dok god ta integracija koja nama nije odgovarajuća, dok se ne otkloni. Ja sam samo htjela napomenuti u vezi s ovime oko UN-a da to nije baš, oni tehnički nisu baš izglasali da je to međunarodno priznato i neotuđivo pravo, nego da su zapravo u pojedinom slučaju su izglasali ili da nekoj ženi treba platiti odštetu ili tako nešto, ali uglavnom nisu donijeli univerzalno pravilo, ako sam dobro shvatila. Pa da tehnički nije baš da baš nisu izglasali da je to ovoga tako zacementirano baš međunarodno priznato pravo. Samo sam to htjela reći. Hvala. Zdravo. Mrzim govoriti ovako. Nadam se da ću uspjeti reći sve što želim. Prvo pitanje, zašto bi neko htio upisati katoličko bogoslovlje, je totalno krivo pitanje. To nitko ne bi htio upisati. Ali krivo je i pitanje bi li mogao upisati. Pitanje će ispasti zašto bi morao upisati. Jer neki predmet imaju malu satnicu i automatski će se tražiti onoga koji je studirao i vjeronauk i, na primjer, sociologiju. I vjeronauk i, na primjer, filozofiju. Automatski, ako ćete želje dobiti posao, vi ćete morati imati i vjeronauk. Znači, nikako ne ide u korist studentima filozofskog fakulteta da se fakulteti ujedine, jer će oni jednog dana morati biti i teolozi. Ne morate biti. Druga stvar, argumenat u smislu ovo je zakonito, ovo krši međunarodno pravo ili ga ne krši, to je sasvim nebitan argumenat.
Ako smo mi navodno kritički fakultet, ako mi kritiziramo, onda zakon nama ne predstavlja prepreku. Mi zakon moramo razumjeti, možemo ga interpretirati i možemo ga mijenjati. Zakon ne može paralizirati naše djelovanje, a gle, to je tako po zakonu, pa nemojmo kršiti zakon. Pa promijenit ćemo zakon ako ne valja. Zaboravio sam treću stvar, javit ću se. Ja bih samo htjela odgovoriti na par pitanja koje sam čula ovdje sa strane KBF-a. Ja sam bivša studentica koja je završila ovdje engleski i jednu još nepopularnu grupu, a to je ruski. I znači, ono što se spominje tu je da je KBF, znači fakultet, o tome smo već razgovarali, kod vas se ne predaje znanost, to je jasno, niti nauka, kao što bi bila neka humanistička nauka, nego nauk. A to je po definiciji Hrvatskog jezičnog portala ono što se predaje iskustvom ili doktrina. Prema tome, jest upitno jeste li vi fakultet ili ne, a osobito je upitno to što ste član sveučilišta, budući da je nepobitno da diskriminirate. Ja, kao završeni anglist i rusist, sada da dođem kod vas na fakultet, ja bih morala pisati ljubaznu zamolbu velikom kancelaru da me primi za to da ja studiram za vjeroučitelja, čime bih lakše dobila posao nego sa svojom drugom grupom ruskim. Druga stvar, naravno da ovo ne može proći i mi ćemo se boriti za to svim raspoloživim sredstvima u okviru zakona. Međutim, ja pozivam osim demonstracija, pa i pred KBF-om ako je potrebno, na zaista razmišljanje o tome da se raspiše referendum o tome da se vjeronauk vrati pod skute crkve. Evo samo jedan primjer kako se to raspravlja s ove druge strane. Na primjer, naš profesor sa sociologije Stulhofer, za koji se, mislim, ja se s njim ne slažem u mnogim ovako političkim stvarima, ali on je ovako u znanosti i u svijetu je čak ima neko ime, a njega se recimo napada, ne napada ga se znanstveno, ne napada ga sa nekim argumentima, nego se, ako pogledate kako recimo njega napadaju u medijima sa tih, recimo, sa crkvene strane, njega se recimo napada da je pedofil, da surađuje, ne znam, sa pedofilima, da pokušava, ne znam šta uvesti u pedofiliju, u kurikulum, u osnovnoj školi i tako dalje. Dakle, to je razina ta akademska o kojoj govore kolege sa KBF-a, a mene bi zanimalo da oni, kad su na tako velikoj akademskoj razini, a mislim, ja se dosta bojim ovih ljudi koji se boje humora, dakle, to mi je već ovako poprilično zvuči stravično. Mene bi zanimalo da čujem, ja nisam sad, što sam gledao sad, čitao sam po Facebooku ove njihove komentare i sad što sam čuo, ja nisam tu čuo apsolutno nijednu kritiku njihove strane, dakle, čuo sam recimo da naši studenti kritiziraju naše profesore, što je okej, ja sam isto mnoge profesore sa ovog fakulteta kritizirao, ali nisam čuo nikoga da kritizira bilo biskupe, bilo Bozanića, mislim, jedino papu kritiziraju, jer je papa komunjera, tako da, ali... Prije samo nego ti dam riječ, bi napomenuo, ova tribina sad već traje oko 2 sata, imamo prijavljenih još koliko, 6 govornika. Ako se slažete, mi više ne bi primali prijave za govore, nego sad nek još ovo ljudi što se javilo da svoje kaže, pa da se lagano privedemo kraju. Evo, uključujući kolegu, ja se ispričavam, teško je to sve pratiti. Hvala na upozorenju. Dakle, još 7 govornika, onda ako se slažete, pa da, evo, molim da se ne javljate više za riječ onda. Hvala. Ovako, postoje, dakle, ovdje vrlo jasno 2 razine. Jedna je simboličko-ideološka razina te integracije s kojom se više manje niko ovdje ne slaže, osim par gostiju. Dakle, ne želimo se integrirati studije sa KBF-om, međutim, postoji ova pravno-legalna razina i sad prvi ugovor koji je bio na vijeću, koliko sam shvatio, nije prošao, dolazi drugi, a ako dođe treći,
koji je ono fantastičan, koji možda ide, ne znam, u korist filozofskom, i dalje postoji ona simbolička razina na kojoj jedna nesekularna institucija ulazi u sporazum, u suradnji sa jednom izrazito sekularnom institucijom. Šta ćemo u tom slučaju, kako ćemo tada postupati, i mislim da je to na tragu onoga što je kolega govorio, šta ćemo dalje. Šta ćemo napraviti ako ugovor ide nama u korist, a i kako ćemo zaštititi dakle svoje vrijednosti i svoje ideje. Hvala. Bruna, ajde molim te kolegi kojeg smo previdjeli, neka on zato što je dugo čekao, nek daj njemu odmah riječ. Ja se zahvaljujem, iako nije potrebno da idem preko reda. Ja imam samo jedan komentar upućen profesorici koja je ustala i govorila o kanonskom pravu. Iako po ovome što je ona govorila o kanonskom pravu, meni se čini da nikad nije otvorila zakoni kanonskog prava i malo ga pročitala. Ja ću vam reći da to nije nikakvo feudalno pravo. Zakoni kanonskog prava reformiran je 1983. godine i sve što piše nutra je iz 1983. godine. A vi, ako hoćete govoriti o kanonskom pravu, onda prvo preporučam da stvarno saznate nešto o tome, a ne da bez veze i na pamet pričate. Hvala. Evo, profesorica je na redu. Ne, tu, taman profesorici Galić. A možete vi meni reći da li po kanonskom pravu žene imaju jednaka prava kao i muškarci? Inače, gledamo da se ne stvara dijalog između dvije osobe, ali evo, specifična situacija, da ćemo kolege da odgovori. Evo. Kad su u pitanju laici, imaju u potpunosti ista prava. Šta to znači, Boka? Da, odi dole, tu, evo, kolega. Čiproću sa, kad su u pitanju, više nisu, razumiješ? Znaš, gotovo je. Či počne rečenicu, kad je u pitanju, više nisu. Dobro večer. Ja imam previše stvari na umu, ali moram zbog eto ograničenog vremena izdvojiti samo nekoliko. Ja sam isto onako konzervativan tip, ali mogu reći da sam stvarno došao hladne glave ovdje. Onak, rekao idem čuti šta ekipa ima za reći i onda ćemo procijeniti. Prve stvari, još jedna stvar prije toga, ovo se nažalost pretvorilo u jednu predstavu gdje svako ima nekako svoju čudnu ulogu i pokušava impresionirati većinu, što mislim da nije dobro. Prvo bih sad pohvalio neko od izlagača kao poštovanog profesora, a naročito kolegicu koja je jedina iznijela ono zbog čeg smo se svi ovdje okupili zapravo. I moram priznat, kao što sam rekao, došao sam hladne glave i moram priznat da me ovo uvjerilo. Dok druga strana ne iznese svoje mišljenje. Znači, ti argumenti protiv imate moju podršku, svakako. Još jedna negativna stvar je što se sa ovog totalno skrenuo fokus zbog čeg smo se mi ovdje okupili, pa se tu pričalo o crkvi, o abortusu, o kanonskom pravu i takve priče što trenutno u ovom zbog čeg smo se mi ovdje okupili nije uopće relevantno. Već trebali bi se malo bolje okrenuti recimo nekakvim ljudima koji su relevantni po tom pitanju, kao na primjer rektoru, dekanu, i onda bi možda mogli nešto promijeniti, a linč na crkvu, domovinu, šta god, možemo zadržati za nekakve druge prilike. Hvala. Lijepi pozdrav svima. Evo, prije upisa na Filozofski fakultet bio sam učenik Nadbiskupske klasične gimnazije tu u Zagrebu, na Šalati, tako da bi vam mogao u primjerima govoriti, znači ono što su profesori govorili i načine na koji su diskriminirali. Tako da, s te strane, ali
Ono što bi želio ovim putem naglasiti je da ovaj problem treba spustiti s ove ideološke strane, razine na ovu čistu praktičnu, da mi od ovog sporazuma s KBF-om ne da nemamo nikakve koriste, nego on nama ide na štetu. Stoga, kolegice i kolege, ja vjerujem u vas, vjerujem u vaš otpor i vjerujem da nećemo dopustiti taj sporazum. Hvala vam. Uglavnom, dobro večer. Hvala za tribinu. Uživao sam i bilo je vatreno. Uglavnom, profesorica cijenjena ruskog i anglistike me je pretekla. Dakle, očito da nešto na najvišoj razini, na ustavnoj razini, ne funkcionira vezano za laicitet, vezano za sekularitet. Dakle, ja isto predlažem da određene udruge, udruga Protagora recimo, ili čak Akademska solidarnost surađuje s time, i da pokušamo Ustav nadopuniti Ustav upravo u tom pogledu, referendumom. Jesmo li sekularni ili nismo? Jel ne moramo biti sekularni? Jedna Francuska je sekularna, jedna Saudijska Arabija nije sekularna. Naprosto ljudi moraju odlučiti šta hoće biti i ne lagati, ne uvjeravati se da su nešto što nisu. Toliko, hvala. Dobro večer svima. Neko je ovdje bio spomenuo da nije čuo argumente druge strane. To je i meni malo zasmetalo. Ja sam se nadala, doduše, videći ko će govoriti, znala sam da nema puno vjerojatnosti da ćemo čuti argumente druge strane, ali mislim da bi bila puno korisnije, produktivnija tribina da je bar jedan od govornika bilo s fakulteta ko podržava ovu ideju o integriranom studiju ili neko s KBF-a ko bi izložio argumente za to. Jer ovako, ja prva priznam, nisam o tome puno znala, a zanimali bi me argumente vaše, sam sad čula u detalje, a zanimali bi me s kojim argumentima nastupa druga strana. Druga stvar što se tiče vjeronauka u školama, referenduma za izbacivanje vjeronauka iz škola i slično, Hrvatska je sklopila međudržavni ugovor s Vatikanom i to ni jedna vlada, ni lijeva ni desna, nije pokušavala osporiti. Možete pokušati raspisati referendum o tome, ali nema jednostranog raskidanja međudržavnih ugovora, tako da good luck with that. Samo dajte. Zato su i izgubili izbore. Ok, dobro, evo toliko od mene. Da. Samo jedna stvar, ako se htio demokratski neki razgovor, to je onda trebalo prije nego što je KBF počeo na sve ove načine, sve ove manipulacije i nedemokratične postupke, još 2014. ako se htjelo ići sa nekom raspravom, onda su trebali oni zvati na raspravu, da tada pričamo prije što se to uopće pokušalo raditi, a ne sada nakon 2 godine ovakvih nasrtaja na sekularnost ovoga fakulteta i obrazovanja općenito, sad bi gospoda da mi pričamo tu o Bogu i sekularnosti općenito. Ne, mi smo za sekularnost, nismo za narušavanje sekularnosti, ovdje smo da se ljudi informiraju, da se organiziramo kako da to spriječimo, a ne da pričamo o Bogu i sekularnosti sa popovima sa KBF-a. Dobro večer. Ja nisam vješt govornik, ali htjela sam prokomentirati samo nešto. Kao prvo, ja sam protiv integracije fakulteta, ta dva fakulteta, i želim reći zašto iz iskustva. Ako je u jednoj školi u kojoj sam ja išla, katoličku školu, ako se tamo ušutkuju djeca kad žele uopće spomenuti bračnu jednakost, ne znam kako bi bilo na fakultetu, jel da? Vjerojatno puno gore. I mislim, to ne dolazi u obzir. Trebamo čuvati manjine, trebamo braniti manjine, zato što inače kako je to države živimo. Kao drugo, kolegica je još prije spomenula
inicijativu 40 dana za život i ne znam podržavali KBF tu inicijativu, ali znam da ta inicijativa nije mala inicijativa, nego da dolazi iz SAD-a, zloglasnog, i da sigurno nema malu podršku i da je to katastrofa po meni, ali isto tako želim reći da postoje osobe na mom smjeru pedagogije koje isto tako podržavaju tu inicijativu i niko ih ne diskriminira i svi mogu slobodno vjerovati što god žele, a po meni, pogotovo na jednom feminističkom odsjeku, ja bih rekla, pedagogije, tako sam dobila dojam, neprihvatljivo je da se diskriminiraju različite seksualne manjine i trebamo imati to na umu. Eto, to sam htjela reći. Ja se ispričavam, znam da ima još ljudi koji bi željeli nešto reći. Da, da, ali razumijem... Razumijem da osjećate bitnost toga, ali ako smo zamolili ljude koji čisto osjeća da je njihovo bitno da se jave i da se više ne mogu javljati, ako sad vama damo tu dozvolu, onda bi opet trebali otvoriti pravo za raspravu. Tako da, ja se nadam da ovo nije kraj rasprave, da ćemo imati još sastanaka, nadam se još i tribina, možda i mi organiziramo koju, pozivamo KBF da organiziraju tribinu. Sutra u 6 je u prostoriji A001 sastanak akademske solidarnosti, kogod je zainteresiran za daljnje akcije, pridružite nam se, hvala vam na pažnji. Doviđenja.